Iznimno je velik odaziv stručnjaka na 11. Brodski simpozij o prevenciji ovisnosti. Njih više od 130 iz 30 hrvatskih gradova stiglo je u Slavonski Brod. Jedno je to od potvrda opravdanosti organizacije ovog simpozija. Broj stručnjaka koji će danas međusobno razmijeniti sutra razmišljanja o ovisnosti, a i u svjetlu nove nacionalne strategije, je tako velik da smo morali ranije zaustaviti prijave. I same te činjenice, kao i činjenica da ćemo imati niz pozvanih predavača, kao i činjenica da je jedan multidisciplinaran pristup prisutan i ove godine, jer o ovisnosti mogu pričati različiti profili, različite struke, bilo da je riječ o socijalnim radnicima, psiholozima, liječnicima, epidemiolozima, zatim liječnicima, psihijatrima i razne druge struke, zapravo govori koliko je ovisnost veliki problem u današnjem svijetu. A druga je potvrda, dodaje profesor Cvitković, neposredan utjecaj na primarnu populaciju, dakle sve koji su u opasnosti od neke vrste ovisnosti, posebno mlade. Stoga je jedan od naglasaka simpozija, ističu organizatori, prevencija ovisnosti o internetu. Svi se na neki način bojimo toga, pribojavamo, stiže, a mi nemamo nekih evo još alata, razrađenih algoritama po kojima ćemo to raditi. Radit ćemo kao i svaku drugu ovisnost, znači drugi problem, to je problem mentalnog zdravlja. Najugroženija su, kažu, djeca, mladi, adolescenti, koji previše vremena provode pred ekranima, bilo da je riječ o računalnim igrama, društvenim mrežama i drugim opasnostima koje vrebaju iz bespuća interneta. U javnozdravstvenom kontekstu, recimo vani, postoje zemlje koje su regulirale vrijeme na koje djeca mogu provoditi na internetu, vrijeme u koje mogu provoditi u gamerskim lokacijama, jel? A rangirati, recimo, štetnost video igara, jel? Po određenom rangu, tako da roditelji koji kupuju video igre znaju otprilike o čemu se radi. Ključna je, ističe, uloga u prevenciji ovisnosti o internetu na roditeljima. Brojne su opasnosti, ono o čemu ću ja danas govoriti, zapravo ovisnost. S druge strane, postoji tu i cyberbullying, dakle zlostavljanje različitog tipa na internetu, vrebanje djece, namamnjivanje djece, ucjenjivanje djece. Ne znam koliko su roditelji svjesni, znači negdje otprilike 14% djece dakle ostvaruje kontakt uživo sa ljudima koji su upoznali online. Dakle, strašno veliki postotak. Jel? Roditelji, međutim, ne znaju kada je pravo vrijeme djetetu dati mobitel. Kada mu dati? Dati mu, recimo, za potrebe škole, za potrebe obrazovanja, za potrebe komunikacije, za potrebe informiranja, ali ne za potrebe smirivanja, ne za potrebe utjehe, ne za potrebu ispunjavanja dosade i tako. Naše se društvo još bori i s problemom alkoholizma. Piju podjednako i muškarci i žene. U Republici Hrvatskoj je registrirano 250 tisuća liječenih alkoholičara. Znači, to ne samo što su registrirani, ali još kad pribrojimo broj koji imaju problem sa prekomjernim pijenjem i kad to pomnožite sa članovima njihovih obitelji, nek se jedna obitelj prosječna sastoji od 4 člana, to dobijete milijun ljudi koji je izravno ili neizravno uključen u problem sa alkoholom. Alkohol je uvijek u trendu, znači neće ni skoro izaći iz trenda. Koje vrste najčešće? Bojim se da neće, da, najčešće su to žestoka alkoholna pića i pivo. U liječenju ovisnosti, naglašavaju stručnjaci, kao jedan od najvećih problema ostaje stigmatizacija ovisnika. Vlada mišljenje koje je krivo, ponavljam krivo, ovisnik je sam kriv za svoju ovisnost, što nije točno. Znači, nije kriv da može prestati sam prestobi. To je bolest, to je kronična bolest, to je recidiv igrajuće bolest i treba pomoć stručnjaka. Znači, nemojmo te ljude osuđivati, pomozimo im. Znači, veća je sramota biti ovisnik i ne tražiti pomoć. Senzibilizacija javnosti je od velikog značaja i u liječenju ovisnosti, ali i podrška lokalne zajednice. Smatram da upravo znanost treba se najviše čuti, a po usmjerenjima znanosti naravno da trebaju raditi i obitelji, i školstvo, i cijeli društveni sustav, da jednostavno zaštitimo i mlade generacije, sve druge, i da imamo zdravu naciju na kraju, jer to nam je doista jedina budućnost. Simpozij se nastavlja i sutra predavanjima pozvanih predavača, usmenim izlaganjima, radionicama, pismenim ispitom sudionika te projekcijom dokumentarnog filma Tisuće u povratku, ne ovisnost.